Hrvatska nogometna reprezentacija stiže u Osijek na novoizgrađeni stadion na Pampasu, odnosno na Opus Arenu. Vijest je potvrdio Hrvatski nogometni savez, a sada je sve na UEFA koja mora posjetiti stadion i utvrditi da je Opus Arena spremna za međunarodne susrete. Mala je vjerojatnost da će komisija pronaći bilo kakav nedostatak na stadionu koji je građen prema pravilima koji zadovoljavaju četvrtu UEFA-nu kategoriju. Tako da s pravom možemo očekivati prvo, odnosno povijesno gostovanje hrvatske nacionalne vrste na osječkom Pampasu. Izvršni odbor Hrvatskog nogometnog saveza održao je u Osijeku 13. redovnu sjednicu na kojoj su donesene brojne odluke vezane za natjecanja u sljedećoj godini, kao i odluka o domaćinstvu utakmice Hrvatska-Turska. Izvršni odbor donio je odluku da će utakmica europskih kvalifikacija za Euro 2024. između Hrvatske i Turske, zakazana za 12. listopada ove godine, biti odigrana na stadionu Opus Arena u Osijeku. Domaćinstvo će formalno biti potvrđeno kada završi UEFA-na inspekcija stadiona, te Opus Arena dobije dozvolu UEFA za odigravanje međunarodnih utakmica. Biće to prva utakmica vatrenih u novom domu nogometnog kluba Osijek, poručuju iz saveza. Da podsjetimo, Opus Arena novi je dom NK Osijeka i može primiti do 13.000 gledatelja, a vrijednost radova procjenjuje se na 65 milijuna eura. Hrvatska i Osijeku posljednji put igrala u lipnju 2022. godine, kada su poraženi od Austrije rezultatom 0-3 u grupnoj fazi Lige nacija. Susret na gradskom vrtu pratilo je 14.000 navijača. Izvršni odbor je također donio odluku o cijenama ulaznica za utakmicu protiv Latvije, koja će biti odigrana u rujnu u Rijeci, a one su sljedeće.